Građani mogu uticati na situaciju, a prije svega vlasnici se trebaju brinuti za svoje kućne ljubimce i njihovu mladunčad. Ti građani mogu inzistirati da gradske vlasti rade ono što je nadležno po zakonu, te da se brinu za napuštene pse i mačke. U ovom sveukupnom društvenom kaosu, gdje ne postoji velika solidarnost niti prema ljudima, a kamoli prema životinjama, ipak postoje ljudi koji se brinu za životinje u svom komšiluku, te potiču građane da zaštite životinje i njihova prava. Posjetili smo edukaciju u jednoj ekonomskoj školi i pričali smo sa građanima iz raznih dijelova Mostara koji već pomažu životinjama. Ja se zovem Amina Mas, učenica sam 7. razreda osnovne škole Zalik. Jako volim životinje i evo imamo 8 ovih kućića, mi njih čuvamo i hranimo. Udruženje Prijatelji Mostar nam je dosta pomoglo, donirali su nam hrane i oni su nam pelcovali našu šapicu. Često nam donose hrane kada budu neke akcije u tržnim centrima. Mi smo već udomili jednog kućića, a troje ih je stradalo, a jednog su ubila djeca. Pa vola bi da ih udomimo, pošto ovdje im nije sigurno i od ljudi i od šintora, jer sve čuke koje smo prijemali bi stradali ili bi ljudi ubili ili bi neko pozvao šintor. Ja se zovem Sara Mušić, učenica sam 7. razreda osnovne škole Zalik. Ovako, šapica ima sada 8 preslatkih kućića koji mi hranimo, kojim se mi brinemo. Znači, u slobodno vrijeme mi uvijek dođemo tu da ih pazimo, da se igramo s njima. Većina ljudi nema ljubavi prema psima, pošto ovdje u mom komšiluku, dok je šapica bila ovdje, oni su je uvijek šutali, zvali su šintore, jedina je ona ostala, ostali su poubijeni. Ona imala je sreće što se izvukla, sada ovi kućići koje imamo, već je jedan ubijen od strane ovi ljudi. Ja se nadam da će se ovdje dovesti neki red, pošto Komos ima šintore koji dolaze ovdje i ubijaju pse. Mislim da bi bilo dobro kad bi barem sačuvali ili da bude tu barem 7 dana ako neko bude htio da ih uzme ili da ih udome, a ne samo da ih ubiju. Ovdje kada negdje, na primjer, nađemo napuštenog psića, mi ga udomimo i hranimo ga i pazimo. Pa ja sam možda razmišljala da postanem veterinarka, pošto volim pomagati životinjama, a ako bi bilo mogućnosti da organizujem neku grupu ili tako nešto slično da pomognemo životinjama, kao što je ovo udruženje protiv okrutnosti nad životinjama. Ako neko želi ove preslatke psiće, može se obratiti meni ili mojoj prijateljici. Ja bih svima poručila da oni paze životinje, da ih ne udomljavaju samo da bi se njihova djeca igrala, da bi poslije bacili kao neke stare igračke, nego da ih vole, da ih hrane, da pomažu napuštenim životinjama, možda da ih nahrane nekada i pelcuju. Danas smo organizirali u Interexu jednu akciju prikupljanja hrane za napuštene pse i mačke, znači na ulici, i također smo u sklopu toga obavljamo te donacije za slijepu djevojku Klaru koja je iz Banja Luke, a ima veliku želju da ima psa vodiča, tako da smo se mi ponudili da svojim društvom, svojom donacijom pripomognemo da ona to ostvari i da ima normalan život. Ja se nadam iskreno da će ljudi prepoznati našu dobru volju i također da će nas podržati. Thank you.
Sandra, čekaj nas. To je jedan problem je. Šeta psa neće da ga držite u kući više ili u kada lijekova. Znači većina lijekova. Mi se bavimo zaštitom napuštenih životinja koje, kao što je kolegica rekla, koje se nalaze na području grada Mostara i šire okolice. Počeli smo raditi edukaciju, znači u srednjim i osnovnim školama, zato što pokušavamo educirati profesore i učenike o problemima koje nalazimo u ovome gradu i okolici. Znači, jedan od problema je taj što većina ljudi napušta svoje životinje nakon godinu, dvije, nakon što im životinje te dosade u kućama, ne mogu se brinuti o njima i ostalo. Pokušavamo, znači, educirati ljude o tome. Osim edukacije u školama, radimo edukacije po gradu, dijeleći letke, govoreći ljudima o problemima koji se nalaze, znači, u samom gradu. Ja bih napomenula da se naše edukacije prije svega odnose na zaštitu čovjeka od životinja, jer napuštene životinje su obično i prijenosnici različitih bolesti. Pri pripremanju naših radionica razgovarali smo sa veterinarima, također sa profesorima psiholozima, kako bi na što lakši i jednostavniji način djeci zapravo kazali što je to životinja, kako se treba brinuti o životinji itd. Ono što je meni možda bitno kazati, a i kolegi također, da se svaka životinja mora odvesti veterinaru, da se svaka životinja mora cijepiti i da svaka životinja se na koncu mora kastrirati ili sterilizirati ukoliko nije cilj vlasnika da dalje produžava vrstu te životinje. Ja ću se opet osvrnuti na onu statistiku da od dva para za 5 ili 6 godina bude nekih 15.000 životinja. Pa možete li misliti onda koliko parova životinja ima u našem gradu i koliko će se zapravo tih napuštenih životinja dalje širiti. Naravno da nije rješenje ubijanje ne smije biti rješenje. Prema našem zakonu je strogo kažnjivo i zatvorski i novčanim kaznama koje čak idu do 200.000 maraka za sve građane koji to ne znaju. Ja bih još jednom apelirala, uzmite kućnog ljubimca ako želite biti sa njim nekih 5, 6 pa čak i 20 i 25 godina. Ukoliko ne namjeravate biti sa nekim psom nekih 15 do 20 godina, onda ga radije i nemojte uzimati, jer ta životinja zaslužuje i pažnju, zaštitu i sve ostalo, baš kao i svako od nas i naši prijatelji, obitelji itd. Dakle, naučio sam da postoji zakon za koji prije nisam čuo. Koji zakon? Pa zakon o zaštiti životinja. Mi smo se prvi put pojavili sa ovom idejom prije par mjeseci, točnije završetkom prošle školske godine. Moram se zahvaliti Ministarstvu obrazovanja koje nam je dao moralnu podršku da radimo u školama. Mogu reći slobodno da su nam se javili brojni profesori koji su sami kazali možete doći u našu školu i razgovarati o tim problemima. Jer djeca se, znači, moraju učiti o ljubavi na takvim, na životinjama i tako dalje, kako bi se kasnije bili humaniji, bolje se ponašali prema ljudima, bili socijalno osvješteni itd. Tako da nakon svih ovih naših radionica, mogu reći slobodno i danas, djeca uvijek ostanu poslije sata i pitaju kako se možemo uključiti, možete li mi pomoći, ja imam nekih problema oko životinja, kome se obratiti, možete li mi dati broj veterinara itd. Možete li mi pomoći kako ću naći kućnog ljubimca koji se izgubio, kako ćemo udomiti štenada koja se pojavila pored zgrade itd. Znači, ima brojna pitanja, profesori ne znaju za zakon o zaštiti životinja koja se mora otvoriti, o kojima se mora pričati i ovo je sigurno nešto pozitivno što se moglo dogoditi našem gradu. Ja se iskreno nadam da ćemo nastaviti s ovim u budućnosti, da će biti još više kolega naših koji će htjeti učiniti nešto dobro na tome području.
Zakon o zaštiti životinja postoji već skoro 2 godine. Ne da sam ja sigurna da će se on početi poštivati za nekih 4 ili 5 godina. Sigurna sam da će se početi poštivati odmah danas. Ako krenemo jedni od drugih, ako krenemo od toga da svak kada vidi da netko zlostavlja, maltretira životinje, i ako krenemo sa prijavama u policiju, jedno, dvoje, troje, pet, deset, 10 tisuća, 100 tisuća, vjerujte da će se nešto morati učiniti. Dobar primjer je primjer iz Sarajeva, oni su jako puno učinili, o tome psi se više ne ubijaju na ulici, a ovo što se dogodilo neki dan u Mostaru, da je iz jedne službe iz grada čovjek uzeo pušku i na sred ulice, znači tekije, pucao u tu životinju. Ja mislim da o tome se nema što prokomentirati. Zamislite, molim vas, ili bilo tko od građana, da netko puca pored vas iz puške, a da ne govorim krvi sve ostalo što nakon toga ostaje. Dakle, pojedini Mostarci se već brinu za neke životinje i teret im je prevelik jer lokalne vlasti ne sprovode zakon za izgradnju azila koji već stoji oko godinu dana. Nadležne vlasti moraju preuzeti odgovornost za provedbu ovoga zakona. Kad smo gospođu Mrgan Karanović zvali, ona je rekla da pričamo sa gospodinom Pobrićem. I kada smo pričali sa gospodinom Pobrićem, on je rekao da moramo pričati sa Mrgan Karanović. Kad smo ih god zvali, oni su rekli da su zauzeti te da ne žele dati izjavu za kameru, da to nije njihova odgovornost. Više puta su rekli da bi sutra pričali s nama, ali i sutra bi opet bili nedostupni. Pozivamo na odgovornost E. Sada Pobrića, koji je direktor javnog poduzeća za komunalne poslove Komunalno DOO, koje ima jedini ugovor sa gradom za izgradnju azila za napuštene pse i mačke. Pozivamo na odgovornost Omera Pajića, koji je načelnik u odjelu za privredu komunalne inspekcijske poslove i koji je nadležan sa strane grada za provedbu ovog zakona. Pozivamo na odgovornost Vesnu Mrgan Karanović, direktoricu Komosa i čiji su radnici šintori plaćeni od grada za svoje dužnosti. Javni službenici ozbiljnije moraju shvatiti svoju odgovornost, jer ni životinje, ni ljudi u ovome gradu više ne mogu da čekaju. Ovime se odjavljujemo iz emisije. Doviđenja i do gledanja.